Molitva za darove Duha Svetog. Bože, Ti svojoj crkvi dijeliš dare nebeske. Izli na sav svijet darove svoga Duha. Što si svojom dobrotom učinio na početcima crkve, to i danas izvrši u srcu svojih vjernika. Udahni u nas duše sveti Duha mudrosti. Inače ćemo i dalje smatrati sebe pametnima i učenima, a u svemu ostati na površini. Rastvori naša opažanja. Nauči nas osjećati pravi život i tihu radost. Duša sveti, izmami u nama duh savjeta. Inače ćemo i dalje tumarati neodlučni plašeći se rizika vjere. Raskini okove naše sumnje i daj nam odlučnosti usmjeriti kormilo prema Bogu. Izli u nas duša sveti duh jakosti, inače ćemo klecavi koljena plivati nizvodno u velikoj rijeci života, bez otpora, i čupaj korijene naše tromosti i uli nam nadu po kojima ćemo biti usredreni u Bogu. Zamisli u nama duša sveti duh razuma, inače će nam misle biti još sebičnije, planovi još svoje glaviji. Oslobodi naše misli. Nauči nas da su sloboda, mir i pravednost naš zajednički dar i da nam ih valja dijeliti sa svima. Razgori u nama duše sveti duh znanja, inače ćemo dalje zlorabiti stvorenja i slaviti napredak na već spaljenoj zemlji. Pokreni istraživače, a nas nauči na koljenima slijediti zakone Tvoga svemira. Izmoli u nama duše sveti duh pobožnosti, inače ćemo i dalje razgovarati sami sa sobom i vrtiti se u krugu oko sami sebe. Ušutkaj naš govor, nauči nas tepati i zašutjeti, stvarati prostora Božjoj riječi u nama. Izbori u nama duša sveti duh straha Božijeg. Inače ćemo još više strahovati pred ljudima i bojažljivo podrhtavati pred njihovim udarcima i prijetnjama. Rastjeraj naše strahove. Nauči nas bojati se onog zadnjeg kritičara, suca, Boga koji dolazi. Gospodine, danas Tebi dajemo svoje glasove i naša usta. Molim Te, probudi u nama dar molitve u jezicima. Želimo pred Tebe izliti svoje srce na Tvome jeziku. Želim da služeći se ovim darom, svaki danom sve više rastemo u Tebi. Gospodine, molim Te da uz dar jezika izliješ na nas i dar tumačenja. Često nismo ni slušali Tvoj glas u svome srcu. Zato omekšaj naša srca, da čujemo Tvoj glas i tako služeći se ovim darom, Duh Sveti preko nas djeluje na ljude. Hvala Ti, Gospodine, što i danas svom narodu progovaraš po daru proroštva. Predajemo Ti svoj um i molimo izli u naša srca dar proroštva i pomozi nam da izgovaramo Tvoje riječi onako kako ih čujemo u svom srcu. Gospodine, otkloni svako zlo od nas, što nas priječi otvaranju dara spoznaje. Molimo Te da se potpuno otvorimo za korištenje dara spoznaja. Da znamo razgovati riječi i slike kojima nas nadahnjuješ. Te služeći se ovim darom, pomognemo pomoći ljudima spoznati Te još više. Molim Te, Gospodine, probudi u nama dar ozdravljenja. Želimo biti Tvoje sredstvo po kojemu ćeš liječiti tijelo, um i duh. Tvori nam oči da vidimo rane Tvoga naroda. Ispuni nas svojom ljubavlju i neka Tvoja ljubav liječi rane Tvoga naroda. Gospodine, danas Te molimo za dar vjere. Podari nam milost da neprestano živimo životom vjere,
tako da mi ona postane potpuno spontana i tvoj duh neka živi u meni. Danas te molim i za dar čudesa. Želimo biti sredstvo po kojemu ćeš ti djelovati. Pomozi nam da pre tebe dođemo poput maloga djeteta, vjerujući ti i prihvaćajući dar čudesa, po kojima želiš svima pokazati da si živi Bog. Gospodine, molim te i za dar razlikovanja duhova. Prihvaćamo tvoju sposobnost razlikovanja između ljudskoga duha, duha svetoga i zloga duha. Gospodine, hvalimo te i zahvaljujemo ti na snažnom izljevanju tvojih darova. Potpuno se otvaramo tvojim darovima i molimo tvoga duha svetoga da poteče kroz nas na potpuno novi način, tako da ljudi osjete žive vode koje teku iz tebe.